poštovani gospodine potpredsjedniče, dopustite mi jednu opasku, jako mi je neobično ovako i bez pleksiglasa, ritualnog skidanja maski i svega onoga na što smo se u zadnje dvije godine navikli do te mjere da jutros kad sam sjedio u punoj sabornici sa ljudima bez maske malo sam se u čudu ogledavao oko sebe, ali to što govorim nije bez vraga i nije nepovezano sa ovim izvješćem. Ako pogledate izvješće sa formalnih i neformalnih sjednica Europskog vijeća, kroz sve njih se provlači jedno upozorenje. Da, možda je broj zaraza nešto manji, ali ljudi, pandemija nije prošla. I zato bih volio da sam od predsjednika vlade čuo nešto više od tek jedne rečenice da bi se trebali spremiti za jesen ako tada ponovno počne bujati pandemija. Ne, poštovane kolegice i kolege, mi moramo biti spremni u svakom trenutku reagirati kako bi zaštitili život i zdravlje naših ljudi. Ali upravo taj pristup gospodina Plenkovića najviše oslikava ovo izvješće. Da, složit ću se recimo sa kolegama koji su govorili prije mene, dobro je da imamo ovakva izvješća redovito. Ali poštovane kolegice i kolege, loše je što se ovo izvješće pretvori ne u raspravu o sjednicama Europskog vijeća i kako ćemo u Hrvatsku prenijeti ono što je na tim sjednicama zaključeno, kako ćemo u praksi provoditi politiku EU u čijem kreiranju sudjelujemo, već se ovo kod nas pretvara u dugotrajne, mučne i bolne rasprave o izbornom zakonu u BiH. Svaka čast toj temi, ona je važna. Ona je važna za naše sugrađanke i sugrađane, za pripadnike našeg naroda koji žive u BiH, ali poštovane kolegice i kolege, ona niti je jedina, niti je za Republiku Hrvatsku u ovom trenutku najvažnija. No vratimo se na samo izvješće. Normalno je da je ruska agresija na Ukrajinu zauzela pretežiti dio rasprave na sjednicama Europskog vijeća. To je očekivano, to je i logično. Pomoć Ukrajini u svakom obliku, na svaki način, nešto je što je naša obveza, ako ni zbog čega drugoga, onda zbog onoga što još živi u našim sjećanjima na 1991. godinu kada smo bili ostavljeni sami, prepušteni sami sebi da se branimo od agresije. Na isti način na koji se ukrajinski narod brani sada. I zato je takva pomoć nužna i obveza nas u Hrvatskoj čak i više nego drugih zemalja u Europi ili drugdje u svijetu. Jedna od tih obveza je i obveza prema ukrajinskim izbjeglicama. I da, puna podrška, apsolutna podrška, ali ne mogu prešutiti činjenicu da te izbjeglice koje dolaze iz Ukrajine tretiramo daleko bolje nego izbjeglice koji su bježali od rata iz nekih drugih zemalja. I ne mogu se oteti dojmu da vjera i boja kože u tome igraju veliku ulogu. Ne samo u Hrvatskoj, već u čitavoj Europskoj uniji. Pokazali smo se dvoličnim, ali ne po pitanju zbrinjavanja izbjeglica iz Ukrajine, po pitanju zbrinjavanja drugih izbjeglica, koji bez obzira na zemlju iz koje dolaze, kad bježe od rata, kad bježe od diktature, kada bježe da bi spasili svoju živu glavu, imaju pravo na istu ovakvu pomoć. Međutim, moram iskoristiti ovu priliku da se osvrnem na neke stvari koje su govorili gospodin Plenković, a pogotovo kolega Pavić. Kolege Pavića sada nema, pa neće čuti, ali svejedno. U siječnju je gospodin Zelenski, predsjednik Ukrajine, govorio ne stvarajte paniku. Hoće li i Zelenskog prozvati kao što je prozvao i mene, jer sam upotrijebio termin nemojmo dolijevati ulje na vatru. Ne stvarajte paniku je bila poruka Zelenskog zapadu. Zašto? Zato što su se nadali i vjerovali i smatrali svojom obvezom do zadnjeg trenutka koristiti sva sredstva koja im stoje na raspolaganju da bi izbjegli rat. U duhu jednog državnika s ovih prostora koji je rekao trudimo se kao da će 100 godina biti mir, a postupajmo kao da će sutra izbiti rat. E pa samo to smo tražili. Ne dolijevajte ulje na vatru u trenutku kada je tog ulja na vatri bilo i previše. Uostalom, kao što je to govorio i gospodin
Zelenski. Međutim, ova agresija, ovaj rat ima velike posljedice i po nas i po Hrvatsku. Jedne su obrambene. Na ovim sjednicama Europskog vijeća govorilo se o jačanju obrambenih kapaciteta. Da, o tome ćemo svi morati govoriti bez obzira na to koliko smo u dubini duše pacifisti. A možda i u duhu ovih riječi koje sam malo prije spomenuo. Međutim, kako ćemo mi graditi bolju obrambenu politiku kad imamo ministra koji nije u stanju izgraditi dva hangara za helikoptere koji su već došli u Republiku Hrvatsku? Kako? Kako ćemo mi graditi obrambenu politiku kooperacije sa našim partnerima kada nismo u stanju niti glavnom tajniku NATO-a iskomunicirati što se dogodilo u Hrvatskoj sa padom onog drona, pa on nekoliko dana nakon što je dron pao u Zagreb demantira hrvatsku vladu? Uostalom, mi ni dan danas ne znamo je li u tom dronu bio eksploziv, ako je bio, kakav. I volio bih da znamo. I dobro bi bilo da to saznamo što prije. Jer mi sada čekamo. A kroz takvo čekanje stvara se nepotrebna nesigurnost. Ali pitanje sigurnosti nije samo pitanje obrane. Pitanje sigurnosti je i pitanje sigurnosti opskrbe. I zato je izuzetno bitno razgovarati o ekonomskim posljedicama krize, o ekonomskim posljedicama rata, o ekonomskim posljedicama agresije na Ukrajinu. I upravo tu dolazimo do onoga što sam govorio, o potrebi da ovakve sjednice Sabora budu prilika u kojoj ćemo raspravljati o tome kako ono što je zaključeno na sjednicama Europskog vijeća prenijeti u život Republike Hrvatske. Upotrijebiti ono što je Europsko vijeće zaključilo. Primjerice, na Europskom vijeću 24. i 25. 3. govorilo se da cijene energije, koje su i dalje visoke, sve negativnije utječu na građane i poduzeća. Pa se pozvalo države članice i Europsku komisiju da nastave koristiti paket mjera u vezi s cijenama energije. Mi danas nismo uopće čuli od predsjednika Vlade Republike Hrvatske u kojoj se to mjeri koristi u Republici Hrvatskoj. A volio bih, jer je za standard hrvatskih građana u trenutku kad cijene rastu, to je izuzetno bitno. Nadalje, Europsko vijeće poziva da se koristi privremeni krizni okvir za državne potpore. Mi već sada imamo utjecaj ruske agresije na Ukrajinu, na poduzeća u Republici Hrvatskoj koji su poslovale sa te dvije države. I naravno da je taj utjecaj negativan. I naravno da dio tih poduzeća treba pomoć kako bi opstala, kako ne bi propala, kako bi se zadržala proizvodnja, ali ono što je važnije od svega, radna mjesta. Prije mjesec dana sam pitao ministra financija što činimo da budemo spremni za trenutak kada Europska unija krene u tom pravcu. Odgovor nisam dobio niti od njega prije mjesec dana, niti danas od predsjednika vlade. A to su pitanja kako provesti ono o čemu je Europsko vijeće raspravljalo u praksu, u život hrvatskih građana svakoga dana. Pa nismo mi za Boga u Europsku uniju ušli da bi se neko mogao prešetavati Briselom, Versajem ili bilo kojim drugim mjestom gdje su sjednice Europskog vijeća. Mi smo u Europsku uniju ušli jer smo procijenili da je to za nas, za našu državu i za naše građane korisno. Pa počnimo koristiti te benefite koji proizlaze iz članstva. Konačno, evo samo da spomenem nešto, jer danas se ipak o energetskoj sigurnosti barem malo govorilo. A to je poziv na sjednici Europskog vijeća da se čim prije napune skladišta plina na području Europske unije. Što Hrvatska radi po tom pitanju? Da li smo danas od predsjednika vlade čuli odgovor i jednu jedinu riječ o tome? Nismo. U svo dužno poštovanje prema situaciji u Bosni i Hercegovini, koje ponovit ću još jednom, važno. Ove stvari, paket mjera u vezi s cijenama energije, privremeni krizni okvir za državne potpore, skladišta plina i energetska sigurnost su ono što je za građane Republike Hrvatske u ovom trenutku prioritet. A mi o provedbi tih mjera nismo čuli ništa ili gotovo ništa. I za kraj, samo jedna opaska. LNG terminal, spominjao se. Nije SDP bio protiv LNG terminala, nego protiv plutajućeg. Bili smo za kopneni, koji bi imao najmanje duplo veći kapacitet. A vi danas ovdje pričate o potrebi povećanja kapaciteta. Mi u medijima opet licitiramo o novim lokacijama za nove LNG terminale. Poštovane kolegice i kolege, da je bio izrađen kopneni umjesto plutajućeg, to danas
uopće ne bi bila tema. Sve u svemu, ovo izvješće iz SDP-a podržati ne možemo. Hvala.